Iduća replika, poštovani zastupnik Dražen Đurović. Hvala. Pa evo vi ste gospodine Pupovac rekli, ako ću točno citirati, da je od '93. do 2007. u Republiku Hrvatsku doselilo oko 500 tisuća ljudi, uglavnom iz Bosne i Hercegovine, da ih je država doseljavala uglavnom u područja gdje su se trebali vraćati Srbi. Time je ovaj gospodin koji je upravo napustio sabornicu zapravo implicitno optužio Republiku Hrvatsku za provođenje etničkog čišćenja, u replici kasnije i eksplicitno optužio Republiku Hrvatsku, odnosno vlast Republike Hrvatske za provođenje etničkog čišćenja. Mislim, naravno svatko ima pravo na slobodu govora i njegovo je pravo da to govori, ali mislim da je to jedna povijesna neistina. Kolega Đurović, ovako, moramo se držati pravila. Vi možete replicirati na osnovno izlaganje, a ne na ono što je kazano u odgovoru na repliku. A ovo što govorite nije kazano u osnovnom izlaganju. Imamo Poslovnik. A molim vas, kolega Vinkoviću, nemojte dobacivati, nemojte polemizirati sa mnom. Slušao sam pažljivo. Prema tome, možete replicirati, ali na osnovno izlaganje. Budite tako ljubazni. Bit će svima lakše ako se budemo držali Poslovnika, vjerujte mi. '93. do 2007. doselilo u Republiku Hrvatsku oko 500 tisuća ljudi, uglavnom iz Bosne i Hercegovine. Država ih je doseljavala uglavnom u područje gdje se trebali vraćati Srbi. Dakle, to je citat iz osnovnog izlaganja. I gospodine potpredsjedniče, vi sada zaista na krivi način i netočno tumačite. Ne, govorili ste o etničkom čišćenju. Ma ja vas pažljivo slušam kao što slušam svakoga. Ne, niste pažljivo slušali, a rekao sam da onda u replici implicitno, odnosno eksplicitno ponovio da se radilo o genocidu. A implicitno je upravo ovim citatom optužio Republiku Hrvatsku za provođenje genocidne politike. Ne, nemojte se ljutiti. I prema tome, htio sam reći, s obzirom da čovjeka više nema, naravno svatko ima pravo na slobodu govora, međutim te iznesene teze zaista odbacuje ih i Haški sud na kraju, ako hoćete, kroz presudu Markaču i Gotovini, i nijedno međunarodno tijelo ni izvan Republike Hrvatske takve teze nije postavilo, pa je zaista onda čudno da ih mi doživljavamo od zastupnika Hrvatskog sabora. I možda bi bilo primjerenije da takvu optužbu za vlastitu domovinu bude prepoznati od predsjedavajućeg kao nešto što nije primjereno raspravi u Hrvatskom saboru. Hvala.